Evo dečki, lagan, težak meč, kako ste zadovoljni? Očekivali smo teži meč, ali protivnici su igrali dobro cijeli tjedan. Danas su imali nekih manjih poteškoća, ali eto, zadovoljni smo na kraju. Da, slažem se s njime. Dobro su igrali cijeli tjedan, mi smo možda najbolje igrali finale, oni najlošije i eto nas se dogodio ovakav meč, ali mislim moramo mi biti zadovoljni s njim. Ti si, Luka, i u svibnju slavio isto u parovima i u finalu si sutra, očito ti ovaj Osijek dobro leži. Je, odlično mi je svaki put kad dođem na vodi i nadam se da ću sutra ići baš do kraja, pa eto, iščekujem final. Matej, ti si isto daleko došao, to isto nije zanemarivo. Kako ti je pred domaćom publikom u Osijeku? Pa odlično se osjećam svaki put kad igram ovdje turnir i zahvalio bi se jer nisam znao da će biti još jedan turnir ovdje. Zahvaljujem se Savezu i Tennis Talents Osijeku za još jedan odlično organiziran turnir. Nadam se da će ih biti još puno u budućnosti, tako da uživam sjaj. Što vam je sljedeće? Pa igramo Austriju obojica, 15-ica u Kotimburgu, pa idemo tamo. Onda ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Kako su tvoje očekivanja za sutra? A mislim da kažem neće osvojiti, sve bi drugo bilo glupo, tako da nadam se da će osvojiti. Hvala.